Dječji vrtić Lekenik proširen je za još jednu odgojno obrazovnu skupinu, te sada ima ukupno 6 skupina koje pohađa 103 djece. Također imamo informaciju da je u skupini van redovitog programa, mi kažemo laici mala škola, a stručnjaci predškola, svakako imamo informacije za još jednu odgojno obrazovnu skupinu. Nadamo se da će taj broj i rasti, obzirom da je program predškole od 2014. godine obavezan, sukladno zapravo Ministarstvu znanosti i obrazovanja i svim zakonskim i podzakonskim aktima, tako da možemo očekivati i tu povećanje djece, jer nam nekako iskustvo iz prakse govori da je u načelu prošlih godina to bilo još i 2 odgojno obrazovne skupine, što zapravo znači da uz ovih 6 vjerojatno ćemo imati od 1. listopada i 7. i 8. odgojno obrazovnu skupinu. U sklopu nacionalnog programa oporavka i otpornosti za izgradnju novog vrtića, općina Lekenik potpisala je ugovor sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja u vrijednosti nešto više od 1.720.000 eura. Radovi bi trebali početi sljedeće godine, što je najavio i načelnik općine Lekenik Ivica Perović. Smatramo izuzetno bitnim na području općine Lekenik odgoj i obrazovanje i djece, ali i mladih isto tako, na čemu evo mogu čestitati isto tako i ravnateljici na svim projektima koje je provela, kao što je i ovaj, znači ova nova skupina. Ono što nas veseli da djece ima na području općine Lekenik i ni jedna kuna koja je uložena u odgoj i obrazovanje djece, odnosno danas već euro, nije kuna koja je bačena, nego je kuna i euro koji su uloženi u budućnost nas kao nacije, jer na tome evo imamo isto tako i podršku Sisačko-moslavačke županije, ali isto tako i Vlade Republike Hrvatske na čelu s premijerom. Svečanosti povodom proširenja i otvaranja novog područnog objekta vrtića nazočio je župan Sisačko-moslavačke županije Ivan Celjak, koji je ovom prilikom izjavio. Na području Lekenika do sada sudjelovale 5 odgojno-obrazovne skupine, ove 6 odgojno-obrazovna skupina. Imamo predivno uređen prostor u predivnoj novoj zgradi društvenog doma u Lekeniku i od ove pedagoške godine 14 djece više kreće u vrtić ovdje u Lekeniku. Od ove godine ukupno imamo 103 djece koje pohađaju vrtić u Lekeniku i zaista nas najviše raduju projekti koji su vezani uz odgoj i obrazovanje naše djece. Imamo više djece, isto tako potreba za vrtićima je veća, što je naravno prepoznala i Vlada Republike Hrvatske i kroz nacionalni program oporavka i otpornosti osigurala sredstva za izgradnju novih vrtićih kapaciteta i očekujemo također u narednim godinama izgradnju i dodatne vrtićke kapacitete na području čitave Sisačko-moslavačke županije. Želim iskoristiti ovu prigodu, čestitati načelniku i njegovom timu na dodatnoj odgojno-obrazovnoj skupini ovdje u Lekeniku i naravno našoj ravnateljici i svim odgojiteljicama koje u stvari odgajaju našu djecu i koje su uz roditelje, uz učitelje, uz profesore najvažniji za odgoj i obrazovanje naše djece, a rekao bih za izgradnju osobnosti, jer oni udaraju temelje i osobnosti i karaktera naše djece, odnosno socijalizacije. Dječji vrtić Lekenik prvi je područni objekt utvorio 2018. godine u prostoru Narodne knjižnice i čitaonice Lekenik, a 2020. godine u prostoru Osnovne škole Mladost Lekenik i drugi područni objekt. Ovo je treće proširenje kapaciteta vrtića još jednom odgojno-obrazovnom skupinom koja će biti smještena u novo uređenom prostoru u sklopu društvenog doma i turističko-informativnog centra Lekenik.